Snimanje spota je bilo veselo, zabavno, baš kao što je išli, nasmijano. Pa nekako najdraže mi je možda, tvoje lice zvuči poznato jer sam mogao biti bilo tko, ali ipak možda još draže mi je ovo zadnje Zvijezde pjeva jer sam upoznao išli. Najdraži nastup u karijeri je možda arena pred grupa Backstreet Boysima. Volio bih snimiti duet sa Žakom. Sad da idem sve napraviti nešto ću preskočiti, ali posjetio sam Nizozemsku, Španjolsku, Portugal, Tunis, Češku, Hrvatsku, Sloveniju, Bosnu. Bilo još, sigurno sam nešto propustio. Najveći životni strah, bojim se mraka i sjena i uvijek da će mi neko iskočiti sjene. Najčešće me uspoređuju sa Tošem Proeskim, valjda zbog načina pjevanja. A nikako ne podnosim laž i licemjerje i kad mi ljudi lažu u lice. Bio bi vjerojatno kuhar, volio sam kuhat od malih nogu i to sam oduvijek govorio da ću biti. Pa zapravo možda sam promijenio. Prije sam htio biti, zapravo bi bio vjerojatno tehničar za računalstvo, a kao u djetinjstvu sam sanio da budem kuhar. Moj uzor su definitivno roditelji, što se tiče ovako nekog životnog stajališta, što se tiče pjevanja, od hrvatskih Žak Houdek, Toni Cetinski, nekako svi ljudi koji pjevaju s emocijama. Svoj glas čuvam tako da kad pjevam ne pijem, ne pušim, zapravo obično, a isto tako ima preparate za grlo koje redovito koristim. Najdraže doba godine mi je proljeće, ljeto, volim toplje vrijeme više nego zimu. Najčudnije mjesto, pa ne bi, nemam. Pa ovisi šta je kome narodnjak, pa sigurno, zašto mi se sve to glazba, ja bi otpjevao, ali da li bi se u tome dobro osjećao, ne znam. Najzgodnija hrvatska pjevačica, Franka Batelić. Najdraži od Srtića, Ninja Kornjače, možda i Vatrogasac Sam. Moj životni moto, samo budi uporan. Ostvarit će ti se ono što želiš, samo budi uporan. Hobi, radim crtiće, ne samo sinkroniziram, nego ih i crtam, a u slobodno vrijeme volim i rolati jako puno. Savršeno ljetovanje tamo gdje nema jako puno ljudi, gdje je čisto more i volim nekako često biti sam. Pa volio bi imati djecu, zašto ne? Jedno bi bila sasvim dovoljno, ako se desi dvoja. Okay. Osim u Hrvatskoj, pa volio bi živjeti možda u Londonu. Oprostio bi prevaru jer nekako smatram da se svakome može dogoditi, ali ako je neka tu ljubav, onda ajmo. Ja sam jako poznati po tome da ne volim puno toga jesti, tako da nisam miljenik povrća, tako da ima jako puno jela koje ne bi pojeo.